Da, ovo je bila pobjeda naroda. Kao što sam mnogo puta u kampanji do sada rekla, ovo ne treba da bude moja lična pobjeda, niti bilo lična pobjeda bilo koga od nas. Ovo treba biti pobjeda za Republiku Srpsku. Drugi narodi u Bosni i Hercegovini od mene će uvijek imati ispruženu ruku. To znači da ću praviti kompromise tamo gdje su mogući, ali to isto znači da će kompromise morati da prave i drugi, jer Bosna i Hercegovina može da opstane samo na bazi kompromisa i konsenzusa. Hvala vam što čekate, hvala što ste bili strpljivi. Hvala, ovakav rezultat je ovakav trend. Unos koji smo gledali apsolutno garantuje i da možemo sada biti ozbiljni kada kažemo da je kandidat SNSD-a, to jest ja, pobjedio na ovim predsjedničkim izborima. Prvobraditi predsjednik Milorad Dodik. Ponosan sam što sam bio kandidat i što sam sada evo potvrđen i predsjednik Republike Srpske i učinit ću sve da Republika Srpska nastavi da bude stabilna, da vodi svoju politiku, da sarađuje sa našim važnim partnerima kao što je Srbija, Rusija, Mađarska, da imamo razumijevanje i dalje ću činiti sve sa Željkom Cvijanović, da nas dovoljno razumije Kina, da nas dovoljno razumije neki naši drugi prijatelji i naravno obezbeđivat ćemo dijalog sa svim drugima i širom Evrope i svijeta kako bi naše politike bile na pravi način predočene i pravi način sprovođen.